Poštovani gledatelji, dobrodošli u studiju Osječke televizije. Dobrodošli u nastavak predstavljanja kandidata za lokalne izbore koji nam predstoje u nedjelju. U studiju Osječke televizije pozdravljam gospodina Damira Dekanića, kandidata HDZ-a za Vukovarsko-srijemskog župana. Prije svega, dobro nam došli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Gospodine Dekaniću, iza vas je kampanja, ovo je na neki način zadnje vaše predstavljanje. Kakvi su vam dojmovi? Dojmovi su odlični. Obišao sam u nekoliko ciklusa cijeli teren, cijelo područje Vukovarsko-srijemske županije. Atmosfera je odlična, malo je reći vrlo dobra, u zadnjih 10 godina možda najbolja. Da li je razlog puno mladih kandidata u općinama, gradovima, da li je razlog moja kandidatura, da li su to nova lica, vjerojatno svega pomalo. Dobro smo odradili kampanju i očekujem ekstra dobar rezultat. Sami ste rekli, evo, obilazili ste općine, obilazili ste gradove. Više manje tu, barem kada ste vi u pitanju, čini se da je jasna situacija. Dijelom je to potvrđeno zapravo kada ste predavali samu tu kandidaturu. Ako se ne varam, imali ste rekordan broj zapravo prikupljenih glasova koje je trebalo predati kako bi uopće postali kandidat. Da, prilikom skupljanja potpisa htjeli smo imati što veći broj, da pokažemo snagu prilikom same predaje i računali smo na nekih 10 000 potpisa, 12, međutim skupili smo 25.561. Toliko smo predali, skupili smo i nešto više jer su još 2-3 dana nakon službene predaje stizali potpisi. Tako da ukupno imamo 27.000 potpisa, što govori dovoljno o potpori koju uživam ja kao kandidat i lista HDZ-a sa koalicijskim partnerima. Moram priznat da nismo očekivali u toj mjeri toliki broj potpisa kada se on već ostvario, pogotovo kada smo vidjeli da smo na razini Hrvatske prikupili najveći broj potpisa, a ako usporedimo sa brojem stanovnika koji je značajno manji nego u drugim sredinama, to nam daje za pravo da se nadamo najboljem. Nadate se najboljem. S druge strane, ovo je na neki način, evo, spomenuli ste sami i stranku, ovo je zapravo i svojevrsni test za stranku. Znamo da su se neki počeli pripremati za lokalne izbore još prošle godine na parlamentarnima. Neki su čak i izlazili. Bilo je tu i potencijalnih nekih problema u pojedinim podružnicama HDZ-a, Vukovarsko-srijemske županije i samog nekih gradova. Vi ste na čelu zapravo, možemo reći, u tom vrhu HDZ-a Vukovarsko-srijemske županije. Kakva je atmosfera trenutno u stranci? Pa ponavljam, atmosfera je uistinu odlična, pogotovo iz razloga što se pokušalo i medijski i na sve moguće načine diskreditirati određene ljude u HDZ-u, a prikazati poštenima, dobrima, jakima one koji su izašli iz HDZ-a. A izašli su iz jednog jednostavnog razloga. Po prvi puta u HDZ-u su provedeni tijekom 11. mjeseca prošle godine unutarstranački izbori. Po principu jedan član, jedan glas. Ljudi su pokazali koga žele, koga ne žele, tko uživa njihovo povjerenje, a tko ne. Do ovih izbora bilo je često, ajmo to tako reći, lobiranja lista, listića za koga odglasati. Tu se moglo izlobirati da prođe netko tko ne uživa u istinu povjerenje ljudi. Međutim, ovo su izbori koji su pokazali koji ljudi uživaju povjerenje širokog kruga birača i jednostavno oni su ga dobili. Ovi koji nisu dobili povjerenje su bili silno iznenađeni i u svoj nemoći su napuštali stranku, ne na način da samo pokažu nezadovoljstvo, nego da nanesu što veću štetu svojoj dojučerašnjoj stranci koja im je dala puno toga u životu. Nisu uspjeli u tome. Onih koji su izašli je vrlo mali broj, pokušavalo se od njih stvoriti zvučna imena, bitne ljude, bitne karike, što nikad nisu bili. I evo, sada imamo puno veći broj novo učlanjenih ljudi, simpatizera, atmosfera je dobra, novi vjetrovi pušu, nove ideje, novi ljudi, novi programi. Vjerujem da je to najveći ulog u ovoj dobroj atmosferi.
Vi ste u kampanju na neki način ušli kako bi naslijedili aktualnog župana Galića. Kada govorimo o Vukovarsko-Sremskoj županiji, tu se barem eto, zadnje četvore izbore. Dakle, župan Galić je to dobio onak dosta dobro, dosta suvereno. Kako ste se vi odlučili ući u to? S jedne strane, evo, je olakšica to što kad gledamo zadnjih 16 godina Vukovarsko-Sremsku županiju vodi HDZ. Mnogi su onak dvojili kada su čuli da sada ide jedno novo ime. Pa gledajte, neke stvari se u životu dogode ne baš sa ciljanom namjerom. Moja želja je bila biti predsjednik Hrvatske demokratske zajednice Vukovarsko-srijemske županije. U trenutku kada su bili izbori, značajno je bolje kotirao i za Hrvatsku demokratsku zajednicu puno bolje rješenje bio naš trenutni ministar obrane Mario Banožić. Obzirom da smo Mario i ja dugo vremena funkcioniramo izuzetno dobro, ja nisam imao taj problem da u toj priči dam povjerenje njemu i stanem uz njega. Nakon toga se nametnulo samo rješenje da ja idem kao kandidat za župana Vukovarsko-srijemske županije. Razmišljao sam o tome jer imam dobar posao, radim u Hrvatskim šumama kao voditelj uprave šuma Vinkovci, načelnik sam općine Andrijaševci, međutim dijelom izazov, dijelom i politička odgovornost jer sam potpredsjednik stranke na razini županije, a dijelom i želja da ne dođe netko tko bi mogao uništiti budućnost mladeži u našoj županiji. Imam djecu koja polako dolaze u studentsku dob. Ne želim da, odnosno želim utjecati na to, želim sudjelovati u tome, u kreiranju njihove budućnosti, u njihovom ostanku u našoj županiji na prostoru Vukovarsko-srijemske županije, Vinkovaca i mojih Andrijaševaca, Rokovaca. Mnogi su, evo, zapravo naši gledatelji koji nas gledaju u Vukovarsko-srijemskoj županiji više manje znaju, poznati ste im, evo možda u Osječko-baranjskoj županiji toliko i ne znaju. Vi dolazite zapravo, paralelno ste vozili, možemo slobodno reći, vozili ste na dva kolosijeka kao što ste spomenuli, evo ovaj sa Hrvatskim šumama, s druge strane bili ste dva mandata načelnik jedne općine. Koliko je sad izazov na neki način, kažu Vukovarsko-srijemska županija, općenito županije u Hrvatskoj su veliki sustavi, no vi jako dobro znate što znači upravljati jednim velikim sustavom. Pa upravo tako. Načelnik općine Andrijaševci sam 8 godina. Prve dvije godine vrlo teške dok smo konsolidirali financijsku situaciju. Napravili strategije, razvojne projekte, uskladili prostorne planove i tako dalje. Nakon toga dolazi bolje vrijeme, dolazi porezna reforma u kojoj smo lokalna samouprava dobila značajno veća sredstva i imali smo spremne projekte, fondovi kako su se otvarali, pojedini natječaj, gotovo na svima smo prolazili i u kratkom razdoblju napravili smo jako puno toga u mojoj općini. U tih 8 godina gotovo 100 milijuna kuna je uloženo ne općinskih novaca, dakle kroz ministarstva, kroz EU fondove. Paralelno s tim, uz dobru ekipu koju sam oformio u svojoj općini, paralelno s tim sam bio voditelj uprave šuma Vinkovci, najveće podružnice u Hrvatskim šumama, odnosno najbolje podružnice u Hrvatskim šumama. 4 godine odličnih rezultata, vrhunskih, 800 zaposlenih ljudi, prihodi između 250 i 300 milijuna godišnje, govore o tome da znam voditi sustav, da znam organizirati sustav, da znam što je lokalna samouprava i to me ponukalo da se okušam i na poziciji župana jer smatram da imam dovoljno dobre reference da bi mogao uspješno voditi županiju na korist svih. Spomenuli ste sad, dakle, uspjeh u Hrvatskim šumama, uspjeh u općini. S druge strane, u Vukovarsko-srijemskoj županiji znamo da tu ima nekih razvojnih projekata i svega, no činjenica je da je Vukovarsko-srijemska županija najistočnija hrvatska županija, no osim toga je poznata i po, nažalost, lošim statistikama kada je riječ nezaposlenost, demografska slika. Tu vas čeka dosta posla. Koji su vaši planovi za Vukovarsko-srijemsku županiju ako vam birači daju povjerenje u nedjelju? Pa moj program ima puno mjera koje su prepoznate već sada kao one koje imaju potencijala, koje bi mogle pomaknuti stvari. Svima je jasno da se prve stvari koje se moraju dogoditi u gospodarstvu. Na koji način
lijepo o tome pričati, ali ja sam postavio nekoliko stvari koje mislim da se moraju dogoditi. Jedna od tih stvari je potenciranje razvoja malih poduzeća, malog i srednjeg poduzetništva u prehrambenoj i u drvnoj industriji. Zašto u prehrambenoj i drvnoj? Imamo ogromne poljoprivredne površine, ali naše proizvode neprerađene plasiramo dalje i imamo vrlo malu dodanu vrijednost stvorenu na našem području. Uz to imamo ogromne mogućnosti navodnjavanja. Do sada se navodnjava nekih 2000 hektara, a postoji mogućnosti za 30.000 hektara. To znači da u tom dijelu postoji ogroman potencijal zapošljavanja ljudi, čak i visokoobrazovanih ljudi i puno veće zarade. Po pitanju drvne industrije, ona je isto tako na nekim razinama, jedan dio te drvne industrije nepotpune prerade, nedovoljne, dakle nema pretjerane finalizacije i u okviru Hrvatskih šuma dobar dio drvnih sortimenata koji se nastaje u našoj županiji odlazi izvan županije. Zalagaću se žestoko za decentralizaciju Hrvatskih šuma iz nekoliko razloga. Jedan od tih razloga je i taj da što veća dodana vrijednost od onih dobara koje nastaju u našoj županiji ostaje u našoj županiji i Slavoniji. Mislim da znam kako sustav funkcionira i mislim da ću tome uspjeti, pogotovo jer su to želje i drugih županija, odnosno uprava šuma u okruženju. Kada neko dobije izbore, onda se obično promatra njegovih prvih 100 dana. Ako vi dobijete mandat Vukovarsko-srijemskog župana, evo po čemu ćemo moći u budućnosti čitati: Damir Dekanić preuzeo Vukovarsko-srijemsku županiju i ovo je što je prvo napravio. Dakle, koji će biti vaš prvi potez koji bi vi napravili kao župan? Nekoliko navrata sam već u drugim medijima istaknuo. Prvi potez će biti briga onima koji su najpotrebitiji. Strašno mi je gledati da u Slavoniji, u našoj županiji imate ljudi koji žive u toj bogatoj regiji, a doslovce su gladni. Puno je mladih otišlo, stari ljudi žive sami u svojim domaćinstvima, imaju vrlo male mirovine ili nikakve i doslovce su u situacijama da su gladni. Prva mjera koju ću napraviti je ta da svi oni koji imaju mirovine manje od 1200 kuna dobiju mjesečno bono ili kupon kojim će moći kupovati hranu kod OPG-a iz područja županije Vukovarsko-srijemske. Za sada je ta mjera 200 kuna, u vrijednosti 200 kuna i za one koji imaju manje od 1200 kuna mirovine. Kako vrijeme bude prolazilo, kada se pozicije u proračunu neke oslobode, kada vidim koliko će biti novca i te donacije će biti veće i cenzusi će biti veći. Za sada sam procijenio, moj tim koji radi na gospodarskom programu i ja, da je ostvarivo i moguće da idemo na ovu visinu naknade. Program imate dobro razrađen, vidim kako za ova neka dugoročna ulaganja, tako evo i za ovo u prvih 100 dana. No kako bi vi postali Vukovarsko-srijemski župan, moraju vas izabrati birači. Znamo da Hrvatsku posljednjih godina nekako muči ta izlaznost na biralištima. Kako vi očekujete ovu izlaznost, barem kada je riječ o Vukovarsko-srijemskoj županiji u kojoj ste i kandidat? Nije me strah za izlaznost. Ljudi ima manje nego što ih je bilo, to je činjenica. I ne možemo od nje pobjeći. Iz te pozicije gledajući očekivalo bi se manji broj ljudi da će izaći na izbore. Međutim, i COVID je tu ili koji nije bio prošlih lokalnih izbora. Međutim, imam osjećaj da je motivacija ljudi velika i da su ljudi motiviraniji nego što je to bilo na prošlim izborima i da će izaći u dovoljnom broju. Moja procjena je da će to biti nekih 50%, dakle na razini izlaznosti prije 4 godine. E sad vas moram logično pitanje pitati: zašto vi mislite da ćete upravo vi osvojiti glasove većine i da će na neki način, možda vjerujem da su vam to i očekivanja, da ćete izbore uspjeti riješiti u prvom krugu? Pa evo, rekao sam nekoliko stvarima. Znači, dobro sam osjetim bilo ljudi jer sam teren obišao nekoliko ciklusa od unutar stranačkih izbora od 11. mjeseca pa do sada u principu neprestano, tako da ne mogu se prevariti u toj mjeri. Druga bitna stvar je broj prikupljenih potpisa.
koje smo skupili, što evidentno govori o tome. Dakle, broj prikupljenih potpisa je svega 2 do 3 tisuće manji nego broj potrebnih glasova za pobjedu u prvom krugu po nekim procjenama koje imamo. I ono što je najbitnije, ljudi mi često prilaze, dakle, ljudi koji nisu članovi stranke, nisu ni simpatizeri i s određenom dozom povjerenja. Nekoliko puta sam to doživio, uvijek mora vam biti drago kad vam neko dođe i kaže vjerujem ti, vidi se da znaš o čemu pričaš, da ne pričaš bajke, da si realan i tako dalje. Ja mislim da stvarno tako i jeste. Moje iskustvo o kojemu sam pričao mi daje za pravo da mogu reći da sve ono što u programu stoji znam kako provesti, znam u kojim rokovima provesti i siguran sam da ću to provesti. Nisam fasciniran nikim, ne bojim se nikoga i prema hrvatskoj vladi i prema svim institucijama, ministarstvima, ministrima imat ću puno čvršći stav nego što je to do sada bilo. Borit ću se za svoju županiju više i bolje nego što je to iko do sada činio. Kada smo kod samih izbora, Vukovarsko-srijemska županija ima nekoliko kandidata za poziciju župana. Kako vi ocjenjujete cijelu tu kampanju kada promatrate rad ostalih protukandidata ili možda njihovu kampanju kakva je bila u javnosti od same službene kampanje, no zapravo i prije tog službenog početka, prije 2 tjedna? Pa u principu u početku same kampanje, odnosno i u predkampanji, zauzeo sam stav da neću komentirati nikoga od protukandidata, niti njihove ono što čine. Želim pričati o svom programu, želim pričati o onome što imam iza sebe i o onome što nudim biračima, stanovnicima Vukovarsko-srijemske županije. Mislim da je taj pristup koji smo uveli, koji nije bio do sada takav, donio ploda i donio rezultata. Potvrda tome je silna potpora koju dobivam ovih dana, jer su me nastojali uvući u blato, u crnilo, pogotovo neki od kandidata koji su počeli sa razno raznim, ne znam kako bi to nazvao, ocrnjivanjima ili ne znam kako uopće, koji termin pronaći, a da ne budem prost. Mislim da im nije uspjelo. Uspio sam ostati sabran, imao sam potporu u tome i svog okruženja u stranci i u obitelji i mislim da sam vrlo blizu pobjede. Koliko je po vama, evo, na neki način smo se dotakli toga, koliko je bitno to neko poštenje i ti neki, onak, možemo slobodno reći, ta neka stroga pravila. Vi ste nekoliko puta u kampanji isticali da zapravo želite se samo baviti programom, nećete se baviti nikima, pa čak niste zapravo ni išli u to neko odgovaranje na neke svojevrsne naprade, upravo iz tog razloga što ste rekli da to vaše poštenje i ta neka pravila koja ste si vi zacrtali želite ispoštovati do kraja. Gledajte, nitko od nas, pa ni ja sam, nisam bezgrešan. Svako ima neke svoje propuste, neke svoje mane. Ja ih ne želim niti prikrivati, niti umanjivati. Ne želim biti idol bezgrešni. Želim biti čovjek koji će sebe dati za ovu županiju, koji će sebe dati radeći za ovu županiju, pošteno radeći. Ne želim se uopće prikazivati drugačijim nego što jesam. Prati me glas da sam narodski čovjek. Narodski čovjek je sa svojim ljudima i u veselju, i u tuzi, i u dobru, i u zlu, i kad se radi, i kad se ne radi, i tako da je. Takav želim ostati. Ne želim se mijenjati i obećajem svojim biračima da će to tako ostati. A sve u cilju dobra za svoje ljude, za svoju županiju, za svoje birače. Kada smo kod vaše županije, vratimo se onda malo na vaš program. Između ostaloga, Slavonija je dosta dugo bila poznata kao žitnica Hrvatske, kako Slavonija hrani zapravo cijeli ostatak Hrvatske. Onda smo došli u tu neku situaciju gdje zapravo ljudi iseljavaju iz te Slavonije koja ima golemi potencijal za razvoj poljoprivredne proizvodnje. Evo, koji su neki vaši planovi za poljoprivredu, obzirom znamo da je to nekako pri vrhu tih nekih grana koje se mogu razvijati u Vukovarsko-srijemskoj županiji, koje bi se u osnovi trebale razvijati zbog tih nekih prirodnih potencijala koje Vukovarsko-srijemska županija kao takva ima? Pa, prirodni potencijali su osnova. Međutim, ponavljam, ukoliko samo budemo izvozili, ajmo to tako reći, sirovinu, neprerađene proizvode,
onda je malo ukamaćivanje, mala je dodana vrijednost. Ukoliko razvijemo, ukoliko budemo poticali poduzetničku atmosferu, ukoliko uspijemo privući investitore, stvorimo i podlogu da se to dogodi. Možemo gledati uzor u sjeverozapadnoj Hrvatskoj, gdje svaka treća kuća ima neku sitnu proizvodnju, neki sitni obrt, onda raste mogućnost zapošljavanja, raste mogućnost da se zaposle visoko obrazovani ljudi, raste mogućnost samim time otvaranja visokoškolskih ustanova, povisuju se plaće, nije tolika grabež za državnim institucijama i firmama, gdje svi oni koji završe fakultete žele ići zbog određene sigurnosti tu, pa onda tu nailaze na neke potencijalno nepravedne natječaje i tako dalje. Svemu tome želim stati na kraj. Koliko je važno, evo po vama, možda iz tog nekog, iz neke sfere poljoprivrede, koliko je važno da zapravo i sami građani postanu svjesni da su na neki način odgovorni za svoju budućnost, pa recimo nije isto ako se bavite mljekarstvom prodavati samo litru mlijeka, kada se recimo pola kile sira može prodati za 5 puta više. To je upravo tako. Svi smo odgovorni. Svi koji ne poduzimamo ništa. Iz tog razloga ja želim potaknuti naše birače, naše stanovnike da počnu poduzimati. Imaju sugovornika, imaju nekoga tko će im pomoći i u izradi projekata, i u ishođenju dozvola, u provođenju mjera, sufinanciranjem određenih projekata, određene proizvodnje. Sve su to koraci kojima se ne brzo, ali relativno brzo da dolazi do rezultata. Znači imamo ogromne potencijale i jednostavno nismo ih iskorištavali. Jedna od mjera u programu koji sam stavio će biti otvaranje ureda za privlačanje investicija, isto tako za ishođenje svih mogućih potrebnih dozvola koje su prilikom otvaranja nekog OPG-a obrta, tako da ubrzamo cijelu tu priču, da ona ne traje beskrajno, da vas nitko ne šeta od ureda do ureda, jednostavno da ne izgubite volju da se počnete nečim baviti iz razloga što ne možete izganjati papire. To mora prestati. Koliko vidim po vašim planovima, vidite Vukovarsko-srijemsku županiju kao jednog aktivnog partnera u razvoju gospodarstva, a obično neka slika u javnosti da onak županije kao takve ne doprinose ništa, ne mogu otvarati tvornice, pa ne mogu tome ni razvijati radna mjesta. Vi imate malo drugačiji stav, koliko vidim. Pa ne može se otvoriti tvornica, ali evo, malo prije sam rekao, ukoliko imate investitora koji želi uložiti novac, a svejedno mu je da li će to biti Osječko-baranjska, Požeško-slavonska ili Vukovarsko-srijemska, ja želim da prvi mi dođemo do njega, da uloži upravo u Vukovarsko-srijemsku. Kako će uložiti? Tako što ćemo proceduru maksimalno ubrzati, tako što ćemo mu stvoriti uvjete kroz planove prostorne koje imamo, kroz strategiju koju imamo, kroz brzinu ishođenja dozvola, kroz potencijalnu radnu snagu koju imamo. Dakle, sve su to stvari na koje županija može utjecati. Županija kao takva, Vukovarsko-srijemska, ima li te potencijale koje bi trebalo zapravo aktivirati da se na sve to utječe? Kako vi vidite trenutno funkcioniranje sustava zvanog Vukovarsko-srijemska županija? Hoćete li možda ići u neku racionalizaciju kada dođete na dužnost ili ćete možda ići na neku specifikaciju pojedinih odjela? Pa gledajte, kada se dođe u neki sustav, apsolutno prva stvar je da snimite sustav u cjelini, da pronađete prostore gdje eventualno postoji mogućnost racionalizacije, tamo će se racionalizirati, gdje ne postoji, tamo neće. Sukus svega je da funkcioniramo jeftinije, a efikasnije. I to će se i dogoditi. Puno toga ste si zacrtali, s druge strane mandat traje 4 godine. Da li su 4 godine uistinu dosta za jednu, recimo, veliku promjenu kakva bi trebala istoku Hrvatske, ne samo Vukovarsko-srijemskoj županiji, nego općenito cijeloj toj Slavoniji, obzirom da se cijelo vrijeme u svim tim nekim statistikama stavlja onako na dno, na začelje? Pa to je ono čime se ne želim zadovoljiti, ne da budem u sredini, želim biti da budemo u vrhu. I znam da imamo potencijal. Imamo ogroman potencijal u turizmu, imamo ogroman potencijal i u prometu, i u trgovini, i u puno toga. Međutim, nismo ga razvijali dovoljno dobro. Sada ćemo ga razvijati, siguran sam da ćemo u tome uspjeti. Mala smo županija, ali smo dosta žilava županija. Iskustvo Domovinskog rata pokazalo je da smo vrlo, vrlo žilavi. Sada ćemo to pokazati u razvoju i u gospodarstvu. Kada smo kod razvoja gospodarstva, kažu da toga nema bez mladih, no nažalost istok Hrvatske muku muči sa zapravo
zadržavanjem mladih i često se dogodi da kadrovi koji recimo i dobijaju neke potpore gradova ili možda čak i same županije, nakon toga ostanu u mjestu studiranja tipa Zagreb, Rijeka, Split. Da, upravo je u tome problem. Puno gradova, puno općina daju stipendije i mladi se ne vraćaju iz razloga što ne mogu dobiti posao u struci i ne mogu dobiti adekvatno plaćen posao. Ovim razvojem o kojemu pričam, ići ćemo na otvaranje i visokoškolskih ustanova ciljanih sa brojem koji je potreban. Ne stvaranje kadrova koji sutra ne mogu naći posao, nego upravo onih koji će moći naći posao u našoj županiji, biti za njega dobro, pošteno plaćeni, dobiti posao prema svojoj sposobnosti i u takvoj situaciji će ljudi ostajati, neće ići više nikuda. Spomenuli smo da dolazite iz realnog sektora. Koliko je, možda gledatelji nisu zapravo ni svjesni, koliko je nekad u tom realnom sektoru teško dobiti kvalificiranog radnika, a s druge strane recimo na Zavodu za zapošljavanje imamo hrpu nezaposlenih, ali koji jednostavno nemaju nikakve kompetencije koje bi trebale tom nekom iz realnog sektora koji bi mogao unaprijediti svoje poslovanje. Mislim da smo mi općenito kao društvo postali pretelevizični i gledamo sve ono što je lijepo, što je idealno, a jako malo živimo u stvarnosti i u realnosti i onda imate situacije da se nekome nudi dobar posao, ne lak, ali dobar posao, ali jednostavno to nije ono što si je neko zacrtao, nema viziju nekog svog razvoja i ulazak u Europsku uniju moram priznati da nam je otvorio vrata Europe, otvorio nam je šanse, ali nas je učinio malo i pohlepnijima nego što smo bili do sada. Puno ljudi ode sa željom da dobro živi, što je normalno i legitimno. Međutim, jako veliki broj ih ni ne živi bolje nego što su živjeli ovdje i to se sada već osjeti. Poznajem dosta ljudi koji se polako vraćaju. Čak neki koji su nakon 2-3 godine odveli obitelji, cijele obitelji, otišli sa djecom i sada se vraćaju natrag. Nije baš tako sjajno sve u Europi, ima i tamo problema, ima i tamo niskih plaća, ima i tamo neisplaćenih plaća. Nažalost, ja se nadam da će kod nas u ovom novom programskom razdoblju u kojem su predviđena je užasno velika sredstva za Hrvatsku, da ćemo to znati iskoristiti. Projekti koje su pripremile razvojne agencije gradske, županijske, daje mi za pravo da se tome nadam, jer su tu ogromna sredstva u pitanju. Ukoliko se na svim tim projektima prođe, a pokazalo se da su nam agencije dobre, da znaju napraviti dobre projekte, onda imate zaposlenu izvođača radova, onda imate izgradnju infrastrukture, imate veliki broj ljudi koji se tu vrti, onda imate i trgovine, imate i ugostiteljske objekte, imate i smještajne kapacitete i puno toga, dakle, se pokreće s tom pričom, samim time razvijaju se ovi mali poduzetnici. Jedan od vaših slogana u kampanji je sad je bitno, ako bi vi mogli reći našim gledateljima, zašto je sada bitno? Pitaju me zašto je sada bitno ili kako jučer nije bilo bitno. Odgovor je vrlo jednostavan. Bilo je bitno i tada, ali za ljude koje ja vodim, za ljude koje ja predstavljam, za moju ekipu, uistinu sada najbitnije. U Slavoniji, u Županiji Vukovarsko-srijemskoj je sada najbitnije. Jer ovo je ključni moment. Mi jednostavno procese moramo vratiti, pokrenuti oporavak ili će nas nestati. Sad je uistinu jako, jako bitno. Imamo modele, imamo formulu, imamo znanje, imamo volju, imam tim koji će to napraviti i siguran sam da će se to dogoditi. Evo, da bi se to sigurno dogodilo i da bi zapravo vi mogli provesti taj vaš program koji vidimo da je uistinu dobro razrađen za taj daljnji razvoj Vukovarsko-srijemske županije, birači, kao što smo rekli, moraju izaći na birališta. Na neki način mi smo više manje pri kraju one naše minutaže u kojoj se vi možete predstaviti biračima Vukovarsko-srijemske županije. Pa ako vi možete dati svoju završnu poruku biračima, što bi mi poručili evo, za tu nedjelju koja nam slijedi za dva dana? Nemam ništa posebno za poručiti, već je sve sadržano u ovome što sam rekao. Reći ću samo da ne trebamo čekati 4, 8 ili 12 godina pa da utječemo na svoju budućnost. To možemo učiniti već u nedjelju.
ili ćemo 4 sljedeće godine prigovarati onima koji nešto rade, a ne znaju što rade. Izađite u nedjelju 16.5. na izbore, dajte svoje povjerenje meni, dajte svoje povjerenje mom timu, mi znamo što radimo, nemamo vremena više davati nekome da se uči na našim sudbinama. Gospodine Dekaniću, hvala vam na gostovanju. Poštovani gledatelji, dakle, gledali ste emisiju u kojoj smo kao kandidata za župana Vukovarsko-srijemske županije predstavili gospodina Damira Dekanića, inače kandidata HDZ-a. Vi dalje ostanite uz program Osječke televizije, evo već nakon odjevne špice, i hvala vam lijepo na pozornosti.